Ljudi, pozdrav, ovdje je Game Ground, nadam se da ste mi dobri, veseli i pozitivni kao do sada, da se štima kod vas, da igrate vaše omiljene igre na vašim omiljenim platformama. Danas pričamo o PlayStation VR dvojci, tačnije o tom tehničko-tehnološkom gadgetu koji će biti spona za PlayStation 5 konzole, gdje Sony navodno je već dobio neke informacije da će prodaja iste, to jeste PlayStation VR dvojke, neće ići zapravo u onom pravcu koji su oni zamišljali. Ovdje smo nekoliko informacija izdvojili za vas, toga nećemo gubiti vrijeme, nego idemo redom i polako. PlayStation VR 2 ili VR 2 dobio je svoje mjesto u svijetu marketinga prije nekoliko mjeseci, gdje je kompanija Sony dala ogromna sredstva kako bi se javnost upoznala sa novim gadgetom PlayStation 5 konzola, gdje će fanovi nove generacije virtualne stvarnosti istu moći nabaviti 22. februara po cijeni od nekih 600 eura. Portal Bloomer objavio jedan kraći članak o pomenutoj temi, gdje je njihov novinar kazao kako će prema svim istraživanjima tržišta kompanija Sony prodati milion komada manje PlayStation VR 2 uređaja nego što je planirano. Kako je Sony uopće došao do ove metrike ostaje jedna enigma, jedino što smo saznali je to da je Sony najavio nove reklamne kampanje gdje će se strategija bazirati na fokusu ciljane grupe koja je zagrijana za ovaj gadget. Brojne špekulacije navodno govore kako je razlog manjeg interesovanja kupnje PlayStation VR 2 zbog toga što su metrike Sonya bile pogrešno analizirane iz razloga što su računali da će se svi zainteresovani za kupovinu PlayStation VR 2 uređaja na kraju isti i kupiti, što izgleda neće biti slučaj. Također treba uzeti i činjenicu da je Sony poprilično kasno najavio svoje nove naslove za PlayStation VR 2 uređaja, gdje smo na Game Groundu to i o tome govorili, gdje se fanovi još uvijek, da kažemo, poravljaju od novogodišnje groznice, te sada iznova pune potrošač u gamersku korpu za neke nove AAA naslove koji dolaze ili su već došli na tržište. Prodaja MetaQuest 2 također je u značajnom padu nakon što je kompanija Facebook podigla cijenu istog uređaja, gdje su kao glavni razlog povećavanja cijene naveli da je to zbog nedostataka kadra iz ove branše na odjelu za hardware. Bilo kako bilo, svjedoci smo tektonskih ekonomskih promjena na tržištu gotovo svih tehničko-tehnoloških uređaja, gdje je za kompaniju Sony ovo veliki izazov jer je i cijena PlayStation 5 zbog ekonomske inflacije poskupila, te ćemo u narodnom periodu vidjeti kako će ljudi ovog japanskog giganta na sve izazove koji su pred njima odgovoriti. Ljudi moji, to je to. Mi se vidimo uskoro. Ćao!